Mi cijelo vrijeme spominjemo, zanima nas humani suživot. Što znači humani suživot? Znači, mi ne želimo napraviti nekakve idile gdje će se ljudi smjestiti, čekati da mu se nešto dogodi, nego zaista ljudi moraju se družiti. Ja vas zato molim, tko god se od vas osjeća sposoban i tko god želi, ovo što smo mi danas napomenuli, projekt starenja, jest to je projekt starenja, razmišljamo o starosti. Međutim, sam projekt starenja, to je jedna tehnika, jedna radionica koju će proći svi stanovnici naših naselja. Ja znam, ako neko baš veli, ja neću, a nemoj, ali bolje ti je da prođeš, jer je edukacija ugrađena u cijenu stana, prema tome za onoga ko dođe je besplatna. A u toj edukaciji naučit ćemo kako da zajedno živimo, kako da razumijemo drugog čovjeka i kako da iz svojih komparativnih prednosti, one prednosti koje imamo, ono što nam je starost još ostavila, izvučemo najviše i doživimo najkvalitetniji život. Ja ovdje vidim veliku obvezu jedne sekcije koja se zove sekcija za svjesni život. Znači, svjesno razmišljamo o svemu, a vi već samim dolaskom ovdje pokazali ste da o svemu razmišljate. Mene često puta neko nazove i kaže, čuj, znaš, vi nekaj delate, ja bi nekoga smjestio. Nemoj nam da toga koga bi ti smjestio. Taj koga bi ti smjestio neka nas sam nazove. Neka nam sam dođe i veli, ljudi, ja bi želio s vama, ja želim nešto načiniti. Takav čovjek nam treba, takav čovjek nam dobro dođe. Ja ne kažem da protekom vremena i degradacijom i degenerativnim procesima koji se dešavaju u tijelu nećemo i mi doći u faze kad više nećemo moći, kad ćemo biti apatični i ovo i ono. Međutim, radeći i ažurirajući onaj svoj projekt starenja, jer on nije jednom napravljen za svakda, nego se svako toliko ažurira i kako vam se promijene ulazni podaci vašeg stanja, vi promijenite vaš projekt starovanja. Prema tome, vi u svakom trenutku od života uzimate najbolje. Zato, kad vas neko pita, ja bi došao imam nekog za poslat, ja bi nekog smjestio, slegnite ramenima, uputite ga, ima jako puno mirovnih domova koji su spremni nekoga smjestiti. Mi želimo organizirati život za sebe, za svoje prijatelje, a ako neko isklizne iz ovog našeg, kako to vojnici kažu, iz stroja, mislim da tako kažu, ja nisam vojsku nikad služio, sam škart vojnik, onda ćemo naći načina, to ćete od drugih kolega i kolegica čuti šta se sa njima dogodi. Znači, jednom kad dođete kod nas, ovaj čas mi pada na pamet ko ono legija stranaca, kad uđeš, više nećeš propast, vodimo brigu o tebi do kraja. Zajednički, svi jedan od drugome, a razradili smo strategiju kako da to načinimo. Ja vas još jednom molim, tko je za svjesni život do kraja, jer vi već dolaskom ovdje ste pokazali da ste svjesni. Niste ljudi koji ono čekaju da se sad nešto desi, nešto će se desiti. Mislim da smo dovoljno stari, da smo shvatili da se ništa ne događa samo, da i kad Bog djeluje, Bog samo preko nas djeluje. Prema tome, dopustimo mu da nam djeluje na našu korist, na naše dobro, na našu sreću. Vjerujte da ćemo svi biti sretni, pa i on zajedno sa nama.